Caritasova farma Livač u Aleksandrovcu, 30 km od Banja Luke. Podne je, krave su rano jutros obavile najvažniji dio posla. Dale su mlijeko. U sirani je u tijeku. Pasterizacija prvo ide, pasterizacija mlijeka. Potom sirenje i kalupe. A tko sada to siri? To većinu direktora boja. Kako vam je raditi ovdje? Dobro. Jeste ponosni što se ovdje proizvodi pravi sir trafis? Jesi. Pa nakon proizvodnje, znači procesa samog primarnog našeg mlijeka, idemo na proces sirenja i stvaranja sira koji mi ovaj sir trapis, znači radimo u saradnji sa samostanom Marija Zvijezda i redovnici aktivno učestvuju u samom procesu rada. Naravno, pošto oni imaju i drugi obaveza, nama nekad pripreme da mi dodamo kulture u naše mlijeko sa farme. Ono što je karakteristično možda i za gledatelje da ne znaju, mlijeko se proizvodi na našoj farmi, ali kulture koje koristimo za ovaj sir mi uvozimo iz Francuske u dogovoru sa trapističkim redom i sa redom iz Francuske. Sir trapist u Banja Luci u samostanu Marija Zvijezda redovnici su radili do 1996. kada je preminuo brat Mohor, koji je jedini znao recepturu. Onda je pater Tomislav Topić 2007. otišao u Francusku u samostan trapista pored Pariza, učio, izučio i dobio recepturu, pa je proizvodnja krenula 2008. Danas se spravlja ovdje na farmi Livač u Aleksandrovcu, koju je pokrenuo Caritas Banjolučke biskupije. I naišli smo na dobar odaziv kod donatora, jer osnovali smo prvo farmu, nismo tad još mislili na siranu. Onda je došlo jedan upit iz jedne ambasade koji su pred Božić nekako oko nove godine, nešto prije dva tjedna, tri tjedna do nove godine, imali nešto novca koji nisu uspjeli potrošiti, pa je bilo pitanje možemo li mi to potrošiti u dva tjedna. Da. I onda smo mi potrošili tako što smo jednu konstrukciju, dakle jednu betonsku konstrukciju za siranu, s time i financirali i nabavili najosnovniju opremu za siranu i tako je nastala sirana. Imali smo tada jasno i razumijevanja u Francuskoj, odakle je došao taj sir, tako da je trapist, a osobno sam išao tamo, bio na izobrazbi dodatnoj, iako je prije toga već bio obavljao neku izobrazbu. Tako je počela proizvodnja sira, evo Bogu hvala, ona traje do danas. Tajna spravljanja sira trapista je u kulturi, to jest pripravku za spravljanje sira, koju znade samo pater Tomislav, danas župnik u Župi Gradiška. Međutim, nije tajna, da je tajna i u zrenju sira. Nalazite se u prostor koji je jedinstven u ovom dijelu Europe, ovakve zrione nema. I neće je dugo biti, jer bilo ko da ima ovakvu zrionu, troškovi proizvodnje ovog sira su daleko veći od njegove stvarne cijene. I to se i za ove sada koja je i ove najnovije veća nego ostali. Apsolutno, ovo je mala zriona i mala sirana u odnosu na neke velike sirane. I druga stvar, rekao sam, kulture mi uvozimo u Francuskoj koji rade i oni, što utiče opet na cijenu samog koštanja sira. Svakako te kulture jesu specifične, što ne znači da druge kulture koje možete kupiti u Italiji ako vi radite kod kuće sir nisu jednako dobre kao i ove iz Francuske. Međutim, pošto mi radimo sa Francuzima, imam ugovor sa trapiškim samostanom iz Francuske, mi smo se obavezali da uzmamo njihove kulture. Trapisti su u Banju Luku došli 1869. s poglavarom Francom Fanerom i do Drugog svjetskog rata, kada im je oduzeta skoro sva imovina, pisali su povijest toga kraja. Teško je i nabrojati što su sve dobroga donijeli. Otvorili su sirotište, bolnicu, pučku kuhinju, gradili školu, otvorili brojne manufakture, ciglanu, mlin, tiskaru, osvijetlili dio Banja Luke. Danas je taj dio slavne prošlosti skoro pa zaboravljen.
Ono čega smo svi svjesni jest da je iza nas, iza ovih više od 150 godina djelovanja trapista u Banja Luci, ogromna baština, vrijedna baština koju valja čuvati dalje, bez obzira što samostan kao takav ne živi dalje. Evo upravo zato je Banja Lučka biskupija, ovo je već treća godina, osnovala ovdje u samostanu kuću susreta i u toj kući Centar za mir i pomirenje, kako bi na temelju iskustva trapista koji su ovdje živjeli, a došli su iz 16 različitih zemalja, dakle, i toliko je bilo i različitih jezika, pa su zajedno živjeli, zajedno radili, zajedno doprinijeli da ovaj grad i ova okolica danas uživaju plodove onoga što su oni radili. Evo, sve nas to obvezuje da tu baštinu sačuvamo. Samostan trapista Marija Zvijezda u Banjoj Luci, čuli smo, ima i turistički potencijal. Trebalo bi imati volje i iskoristiti ga u većoj mjeri, a to prije svega ovisi od vlasti u Republici Srpskoj. Vrijedilo bi također turistički obići i Caritasovu farmu Livač. Tu je zaposleno 18 ljudi. Oni bi primjera radi turistima mogli reći kako pisanih dokumenata o proizvodnji sira uopće nema. Znaju oni još toga, ali prije svega bi oni rekli kako posao rade svim srcem, jer ne žele otići iz zavičaja, unatoč tomu što su Hrvati u Banjoj Luci postali mislena imenica. Imenica o kojoj, osim katoličke crkve, zapravo malo tko više uopće i misli.